Ovdje mora primijetiti ovaj Jozinovićev ulazak u Gorgijeva, iako Gorgijev je bio daleko od nekakve kontrole nad loptom. Eto Jozinović, mislim, da mu je definitivno pao mrak na oči, ali da vidimo ovdje Šarića protiv Blaževića. Blažević brani! Blažević skida ovaj zaista loš udarac Šarića s bijele točke. Ovo je nevjerojatno loše opalio, rekao bih, Šarić. Sjećate se one priče.